Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na današnju video lekciju. Danas ćemo rješavati zadatke primjenjujući rekurzije. Ja sam Gordana Sekulić-Štivčević, profesorica informatike u Prvoj Zagrebačkoj gimnaziji. Za današnji sat potrebni su vam bilježnica i olovka te programski jezik Python. Danas ćemo ponoviti kako se opisuju osnovni elementi rekurzivnog postupka. Zapisat ćemo matematički opisanu rekurzivnu funkciju u programskom jeziku. Uočit ćemo rekurzivnost u zadanom problemu, odrediti rekurzivnu relaciju te uvjet prekida i napisati rekurzivnu funkciju u programskom jeziku. Procijenit ćemo i učinkovitost rekurzivnog rješenja. A ovisno o zadanom problemu, odabrat ćemo rekurzivno, odnosno induktivno rješenje. Ideja same rekurzije je da se algoritmi rješavaju tako da funkcija poziva samu sebe. Na taj način dobit ćemo algoritam koji je kraći i jednostavniji. Svakim sljedećim rekurzivnim pozivom približavamo se osnovnom slučaju. Mora postojati neki osnovni slučaj koji će se riješiti bez rekurzije. Kada rješavamo problem od većih dimenzija, idemo prema manjima. Za rješavanje ćemo upotrijebiti rješenja drugih stanja. Za svaki zadatak moramo odrediti rekurzivnu relaciju. Riješimo prvi zadatak. Pronađi n-ti član Fibonačijeva niza. Evo kako izgleda Fibonačijev niz, prvih nekoliko članova. Zaustavite video i pokušajte pronaći vrijednost sljedećeg člana. Jako često ćete uz Fibonačijev niz pronaći i ovakve opise i jednu spiralu, a često se isto tako pojavljuje i slika školjke koja se zove Nautilus. Odredimo uvjet prekida i rekurzivnu relaciju. Kao što smo vidjeli, prvi član je 1, drugi član je 1 i to je ujedno i uvjet prekida. Ti elementi se neće pozivati preko prethodnog elementa, odnosno nećemo koristiti za ta dva elementa rekurzivnu relaciju. A svaki sljedeći element ćemo dobiti kao zbroj dva prethodna elementa. U našem slučaju, kada smo zapisali ovaj niz, možemo vidjeti da je treći element koji ima vrijednost 2, da je on dobiven na način da su zbrojena prethodna dva elementa. Ako uzmemo osmi element, on će biti jednak zbroju prethodna 2, 8 plus 13 je 21, a sljedeći element bi bio po ovome 34. Na prethodnom slajdu vidjeli smo osnovne slučajeve. Prvi i drugi element su jednaki 1 i oni se pronalaze bez rekurzije, a odredili smo i rekurzivnu relaciju, pri čemu smo rekli da se svaki član računa kao zbroj prethodna dva člana. Napišimo rješenje u Pythonu. Ovdje ćemo u glavnom programu učitati vrijednost varijable n, koji član iza želimo izračunati, a zatim ćemo pozvati našu funkciju koju smo nazvali Fibonacci. U samoj ovoj funkciji pozivat ćemo nekoliko puta istu tu funkciju kada budemo tražili iznose pojedinih članova. Kada dođemo do osnovnog slučaja, znači ako je n jednako 1, odnosno n jednako 2, onda ćemo vratiti jedinice. Pokrenemo li naš program, dobit ćemo i rješenje. Ako želimo ispisati sedmi element, on iznosi 13. Pogledajmo složenost našeg algoritma koristeći rekurzivne funkcije. Želimo li dobiti peti član, morat ćemo zbrojiti treći i četvrti član. Kada želimo izračunati četvrti član Fibonačijevog niza, zbrojit ćemo treći i drugi član. Ovdje vidimo da ćemo dva puta pozvati Fibonacci od 3, našu funkciju Fibonacci od 3.
Isto tako, za računanje trećeg člana moramo zbrojiti drugi i prvi član, a onda vidimo da ćemo tri puta pozvati funkciju Fibonacci od 2 i tako dalje. Dakle, ovaj algoritam je dosta složen. Izračunat ćemo koliko traje naš algoritam korištenje modula time. Mjerit ćemo vrijeme, s tim da ćemo ovdje uvesti dvije varijable T1 i T2, pri čemu T1 podrazumijeva vrijeme kada počinjemo mjeriti trajanje izvođenja algoritma, a T2 vrijeme do kojeg mjerimo trajanje našeg algoritma. Na kraju ćemo izračunati ukupno trajanje algoritma. Ovdje smo računali nekoliko članova, 20, 35 i 40, pri čemu smo za računanje člana koristili algoritam bez rekurzije, koji je pokazan na lijevoj strani, u lijevom stupcu, i algoritam s rekurzijom. U prvom slučaju, prilikom računanja 20. člana, dobili smo istu vrijednost člana 6765, međutim, vidimo da naš algoritam bez rekurzije pokazuje da je vrijeme jednako nuli, dok na desnoj strani vrijeme, ako primjenjujemo rekurziju, iznosi 0,0139 itd. Ovo nećemo ni primijetiti jer je to jako kratko vrijeme. Ako računamo 35. član, opet smo dobili iste vrijednosti člana, znači da smo dobro zapisali naše algoritme. Na lijevoj strani ponovno vidimo da je vrijeme jednako nuli, dok na desnoj strani imamo veću vrijednost za vrijeme, 3,173 itd. Kod računanja 40. člana, ovdje već vidimo znatnu razliku u vremenima. Ako upišete algoritam kojeg smo malo prije pokazali vremena i pokušate sami izračunati, kada pokrenete algoritam, onda ćete vidjeti da ćete morati sačekati određeno vrijeme da vam se prikaže rezultat. Što znači da su algoritmi koji koriste rekurziju složeniji za računalo. Pogledajmo algoritam za računanje člana Fibonaccijevog niza bez primjene rekurzije. U ovom algoritmu za računanje i prikaz vrijednosti pojedinog člana korištene su liste. Na početku ćemo učitati vrijednost varijable n koju članica želimo izračunati. Zatim ćemo kreirati listu koja će imati n elemenata. Svi elementi će biti jednaki nuli. Nakon toga promijenit ćemo vrijednosti prvom i drugom elementu i postaviti ih za 1. Prisjetimo se, prvi element ima indeks 0, drugi element ima indeks 1. Zatim prolazimo kroz petlju for te računamo vrijednosti pojedinih elemenata. Tako će vrijednost trećeg elementa sa indeksom 2 biti jednaka zbroju prvog i drugog elementa. Na kraju ispišemo kolika je vrijednost elementa kojeg smo tražili. Kada pokrenemo program, dobit ćemo da je sedmi član našeg elementa ima vrijednost 13. Pogledajmo još jedno rješenje za računanje člana Fibonaccijevog niza bez primjene rekurzije. Kao što vidimo, ovdje ćemo imati tri varijable, prvi, drugi i zbroj, koje sve na početku imaju vrijednost 1. To je prikazano i u našoj tablici. Prolazimo kroz našu petlju. Prilikom prvog prolaska kroz petlju, prvi element postaje jednak drugom, odnosno vrijednost prvog elementa je jednaka vrijednosti koja se nalazila u elementu drugi. Drugi postaje jednak zbroj, a zbroj ćemo dobiti tako da zbrojimo prvi i drugi element. I sada naši elementi imaju vrijednosti, odnosno naše varijable imaju vrijednosti 1, 1 i 2. Kada dođemo do kraja ove naše petlje, dobit ćemo da nam je traženi element, sedmi element, ima vrijednost 13. Zaustavite video
i pokušajte još nekoliko puta pratiti promjene varijable prvi, drugi i zbroj i uspoređivati s vrijednostima koje se nalaze u tablici. Naš drugi zadatak je Euklidov algoritam za traženje najvećeg zajedničkog djelitelja. Često ćete naći u literaturi da se najveći zajednički djelitelj naziva mjera. Evo kako glasi algoritam. On ima 5 koraka. Ako je a manje od b, onda ćemo zamijeniti vrijednosti u varijablama a i b. Varijablu ostatak, ost, dobit ćemo kao ostatak kod cjelobrojnog dijeljenja. Nakon toga ćemo varijablu a, ona će imati vrijednost koja se nalazila u varijabli b, a varijabla b će poprimiti vrijednost koja se nalazila u varijabli ost. Ako je b različito od nule, onda ćemo se vratiti na korak 2. U onom trenutku kada vrijednost varijable b postane jednaka nuli, završit ćemo s ovim našim algoritmom, s ovom našom petljom i ispisat ćemo vrijednost varijable a. Pogledajmo primjer opisanog algoritma za brojeve 22 i 8. Vrijednost varijable a iznosi 22, vrijednost varijable b iznosi 8, a nije manje od b, te nećemo izvršiti zamjenu sadržaja varijabli. Ostatak prilikom dijeljenja iznosi 6. Sada ćemo izvršiti korak koji kaže da varijabla a poprima vrijednost koja je pisala u varijabli b, kod nas je to 8, varijabla b poprima vrijednost koja je pisala u varijabli ostatak, to je 6. I dalje vršimo dijeljenje, ostatak dijeljenja je 2. Prema tome, budući da 2 nije jednako nuli, ponovno ćemo izvršiti zamjenu, a će imati vrijednost 6, b će imati vrijednost 2, a ostatak dijeljenja bit će jednak nuli. Ovdje ćemo prekinuti s izvođenjem algoritma i ispisati vrijednost koja se trenutačno nalazi u varijabli a, a ona iznosi 2. Dakle, najveći zajednički djelitelj za brojeve 22 i 8 iznosi 2. Pokušajte sami napisati rješenje u Pythonu bez primjene rekurzije. Malo prije ste vidjeli u zadatku kada smo tražili neki član Fibonačijevog niza kako možemo raditi zamjene sadržaja u tri varijable. Pogledajmo i zajedno rješenje. Ovdje ćemo u glavnom programu upisati vrijednosti varijabli a i b, te ćemo pozvati funkciju koju smo nazvali najveći zajednički djelitelj, odnosno nzd. U samoj funkciji prvo ćemo provjeriti je li a manje od b. Ako je to slučaj, zamijenit ćemo sadržaje u varijablama a i b, te ćemo izračunati koliko iznosi ostatak a podijeljeno sa b, ostatak cjelobrojnog dijeljenja. Ukoliko je ostatak različit od nule, radit ćemo zamjene sadržaja tri varijable. To su varijable ost, a i b. Kada ostatak više ne bude različit od nule, vratit ćemo vrijednost koja se nalazi u varijabli a. Kada pokrenemo naš program, ako učitamo brojeve 22 i 8, dobit ćemo da je najveći zajednički djelitelj jednako 2. To smo malo prije pronašli i u našoj tablici. Pogledajmo rješenje ovog algoritma primjenom rekurzije. Možete samostalno riješiti zadatak, budući da ste vjerojatno već zamijetili koji je osnovni slučaj, a koja je rekurzivna relacija. A možemo i zajedno iskomentirati gotovo rješenje. Dakle, u glavnom programu učitat ćemo vrijednosti parametara a i b, zatim ćemo pozvati funkciju. Kao što vidimo, ovdje nismo provjeravali je li a manje od b. U samoj funkciji, ako vrijednost parametra b iznosi 0, prekinut ćemo našu funkciju i vratit ćemo vrijednost parametra a. A ako to nije slučaj, ponovno ćemo pozvati našu funkciju nzd, pri čemu će njeni parametri biti b i ostatak dijeljenja a
sa B. Ako pokrenemo program, učitamo vrijednosti 22 i 8, najveći zajednički djelitelj je 2. Budući da algoritam kojeg smo malo prije pokazali jako često izaziva nedoumice kod učenika, pokazat ćemo ga još jednom. Pri tome ćemo ispisivati kako se mijenjaju parametri A, B, odnosno ostatak. Zato smo ovdje upisali nekoliko naredaba. Ispisat ćemo vrijednost parametra A i parametra B tijekom svakog pozivanja funkcije, odnosno prolaska kroz našu funkciju. A ako ostatak nije jednak nuli, onda ćemo ispisati i vrijednost ostatka. Ako upišemo brojeve 22 i 8, prvi put kada prolazimo kroz petlju, budući da B nije jednako nuli, ispisat ćemo koliko iznosi A, koliko iznosi B i koliki je ostatak. I dalje prolazimo kroz ovu našu funkciju, ponovno pozivamo rekurzivnu funkciju, A iznosi 8, B iznosi 6, ostatak iznosi 2. Idemo ponovno kroz ovu našu funkciju. A iznosi 6, B iznosi 2, a ostatak je jednak nuli. Ponovno ćemo promijeniti vrijednost parametra. A će iznositi 2, B će iznositi 0. Međutim, više nećemo prolaziti kroz našu petlju, budući da B iznosi 0 i pisat ćemo koliko iznosi rezultat. Naš treći zadatak je da napišemo program koji će učitanu riječ ispisati u obrnutom poretku slova. Naprimjer, ako učitamo riječ škola, ispisat će se alokš. Ovo je nešto teži zadatak, pa ćemo zajedno odmah pogledati kako izgleda algoritam. Dakle, učitavamo u glavnom programu učitavamo riječ i pozovemo funkciju obrnuta. Ako je duljina riječi manja ili jednaka 1, vratit ćemo riječ, a inače ćemo pozivati funkciju koja se naziva obrnuta, s tim da ćemo u svakom prolasku kroz našu petlju, odnosno u svakom pozivanju naše funkcije, učitavati riječ bez prvog slova. Pogledajmo što će se dogoditi kada upišemo našu riječ. Stvarno će se ispisati u obrnutom poretku riječi. Ponovimo i što znači ovo od 1 dvotočka, znači sve bez prvog slova, odnosno bez prvog stringa. Pogledajmo promjenu vrijednosti varijable riječ. Dakle, kada prvi put prolazimo kroz našu funkciju koju smo nazvali obrnuta, ispitujemo je li duljina riječi manja ili jednaka 1. Ako jest, vratit ćemo samo tu riječ jer je to riječ koja ima samo jedno slovo. Inače ćemo pozvati ponovno funkciju obrnuta, ali sada ćemo ju pozvati bez prvog slova. Prvo slovo riječi odlazi na stok. Dakle, ponovno prolazimo kroz našu funkciju, budući da je duljina riječi, a mi smo uzeli riječ gimnazija, još uvijek veća od 1, mi ćemo i prvo slovo ove nove riječi, to je slovo i, također staviti na stog, a pozvat ćemo ponovno našu funkciju obrnuta. Tijekom sljedećeg prolaska po ovoj našoj funkciji i sljedeće prvo slovo nove riječi, to je slovo m, stavit ćemo na stog, a pozvat ćemo ponovno našu funkciju obrnuta sa skraćenom riječi. I tako sve dok nam ne ostane samo jedno slovo. U trenutku kada nam je ostalo samo jedno slovo, mi prekidamo izvođenje rekurzije, a sva slova koja smo postavili na stog vraćamo. Pri tome ćemo slovo G koje smo prvo odvojili na ovaj dio memorije dodati zadnje. Prije sljedećeg zadatka podsjetimo se kako se vrši indeksiranje stringa.
Ovdje imamo riječ informatika. Na prvom mjestu se nalazi slovo i, a tom prvom mjestu pripada indeks 0. Na drugom mjestu nalazi se slovo n, tom drugom elementu pripada indeks 1. I tako dalje, sve do zadnjeg elementa. Na 11. mjestu nalazit će se indeks 10. Međutim, možemo indeksirati i s druge strane, s desna na lijevo, pri čemu koristimo negativne brojeve. Na zadnjem mjestu nalazi se element čiji indeks iznosi minus 1. Ako pogledamo našu riječ informatika, element s indeksom 0 je slovo i, a ako želimo ispisati sva slova osim prvog i zadnjeg slova, onda to možemo napisati i na način od 1 dvotočka minus 1. Na zadnjem mjestu, na mjestu s indeksom minus 1, nalazi se slovo a. Kada smo upoznali na koje načine možemo indeksirati string, riješimo i naš četvrti zadatak. Napiši program koji će za učitanu riječ provjeriti je li riječ palindrom. Prisjetimo se, riječ je palindrom ako se jednako čita s obje strane. Možete zaustaviti video i samostalno pokušati riješiti zadatak, a budući da je zadatak nešto teži, možemo ga odmah pogledati zajedno. Dakle, ovo je kod. U glavnom programu ćemo učitati riječ te sva slova pretvoriti u mala slova. Ako riječ započinje velikim slovom, onda će se razlikovati veliko i malo slovo, pa bez obzira što je riječ jest, palindrom program nam neće ispisivati. Na ovaj način osigurali smo da ne dolazi do takvog problema. Naša funkcija će se nazivati palindrom i mi provjeravamo prvo kolika je duljina riječi. Ako je duljina riječi 0 ili 1, treba prekinuti program i vratiti riječ palindrom. Svaka riječ koja ima samo jedno slovo je palindrom. A inače, provjerimo je li prvo slovo riječi jednako zadnjem slovu riječi. Ako je to istina, ponovno ćemo pozvati našu funkciju, s tim da ćemo sad pozvati funkciju koja više nema prvo i zadnje slovo. I ponovno prolazimo kroz ovu našu funkciju sve dok nam ne ostane samo jedno slovo ili dok nam se ne dogodi da nije ispunjen uvjet da je prvo i zadnje slovo riječi jednako. Ako upišemo riječ kisik, nama će program vratiti poruku da je ova riječ palindrom. Pogledajmo što se događa kada mi tražimo da se prolazi kroz funkciju, odnosno kada se funkcija poziva. Ovaj tu ispis ne odgovara programu koji je zapisan na lijevoj strani. Kada prvi put prolazimo kroz našu funkciju, riječ kisik, uspoređuje se prvo i zadnje slovo, slovo k i slovo k, pa će se prema tome ponovno pozvati funkcija, budući da su ta slova jednaka. Sljedeći put kada prolazimo kroz našu funkciju, imamo riječ isi, uspoređuju se prvo i zadnje slovo, to su dva slova i, prema tome i ovdje će se još jednom pozvati funkcija, budući da će sad ostati samo jedno slovo, program će ispisati poruku da je ova riječ palindrom. Promijenimo program iz prethodnog zadatka tako da provjerimo je li učitana rečenica palindrom. Najpoznatija rečenica Ana voli Milovana jest palindrom, dok rečenica Ana voli Marka nije palindrom. Ovdje nismo promijenili u programu da nas traži upisivanje rečenice, ali mislim da ćete shvatiti kako program radi. Problemi koji nam se ovdje javljaju su velika i mala slova te praznine. Ako uspoređujemo prvo i zadnje slovo, jedno je veliko slovo, drugo je malo slovo, a sljedeće, ako gledamo četvrti znak po redu s lijeve strane je praznina, a četvrti znak po redu s desne strane je slovo v, pa će program javiti da ova rečenica nije palindrom. Kako bismo to izbjegli? U glavnom programu ćemo učitati rečenicu, a zatim ćemo u rečenici sve praznine
maknuti sve praznine, a to ćemo napisati na način da ćemo koristeći metodu replace zamijeniti svaku prazninu ili izbaciti je i nakon toga ćemo rečenicu pretvoriti tako da ima sva mala slova. Program, odnosno funkcija koju pozivamo, rekurzivna funkcija, ostaje ista kao i u prethodnom zadatku. Bilo je to sve za danas. Nadam se da ste uspješno riješili sve zadatke. Doviđenja!